Nakon 3 dana u isto vrijeme i na istom mjestu, ali ovoga puta u borbu za prvenstvene bodove, krenuli su nogometaši Istre i Cibali. Međutim, ovo je bila sasvim drugačija utakmica od one u kupu u kojoj Cibalija slavila 3-2. U odnosu na srijedu Istra je bila bolja, angažiranija i čvršća, Puljani nisu gostima ostavili previše prostora za kontru. Već u 8 minuti nakon ubačaja linija i slobodnog udarca, Matković je krajnjim naporom skrenuo loptu. Kapetan Pauletić zalijepio se za Kresingera, pa je tako minutu kasnije otklonio opasnost ispred napadača Cibali. Pokušao je 21. slobodnog udarca liniji pronaći visoko Pauletića, ali ovaj nije najbolje zahvatio loptu u glavu. U 30. je Agrin na liniji povukao obećavajuću kontru, ali se prebrzo odlučio na udarac koji nije predstavljao veći problem za Matkovića. U 41. prilike i za Vinkovčane. Rugašević je izbacio slobodnog udarca, lopte preletila Škorića, međutim na drugoj vratnici Bartolović je nije uspio zaustaviti. I bilo je to sve u ravnopravnom prvom poluvremenu u kojem se uglavnom igralo između dva šestnaesterca. Odluka je pala u nastavku. Najprije u 50. Roce uputio je do loptu pred gol Cibalije, no tamo nije bilo nikoga. U istoj akciji lopta je stigla do linija koji pogađa Matkovića. U 55. ubacio Radetić, ali nitko nije uspio uhvatiti ovu loptu, to je od svega ispod korner za Cibaliju. U 66. zatresla se mreža Puljana, međutim na intervenciju pomoćnika sudac Draženko Kovačić poništio gol Kresingeru, a zatim zbog prekršaja isključio posljednji čovjeka pulske obrane Slobodana Stranetića. Nakon ovog isključenja obje su se momčadi trgli. Vinkovčani su na trenutak preuzeli inicijativu, pa je nakon ubačaja Bartolovića prvomet na drugoj vratnici pucao i promašio prazan gol. Probudili su se i Puljani, koji su se igrače manje uspjeli povući pogodak u 64. minuti. Najprije nakon prodora po boku pucao Šehić. Matković brani, Anđelković iz blizine ne uspije pospremiti loptu u mrežu. Obrana Cibali nije baš najuspješnije raščistila ovaj odbijanac, pa lopta dolazi do Linića koji sa 18 metara pogađa Cibalinu mrežu. U 76. lopta je u ruku u 16. Istre pogodila Žuržinova, ali je Kovačić pokazao kontraprekršaj igrača Cibali. U 82. iza linije zaprijetio Vitajić. Njegova je lopta prohujala tik pored suprotne vratnice. U završnici razigrani Puljani prijete opasnim kontrama za povećanje vodstva. Najprije u situaciji 2-1 lopta odskočila u presudnom trenutku Liniću, a u istoj minuti Alin je dao dobru loptu za Sušića, koji nije baš najpreciznije ubacio pred gol Cibali. I ova je prilika propala. U 90. Cibali je mogla poravnati, ali Koledić iz blizine puca pored gola. Navijači Istre, nakon dugo vremena, zadovoljni su napustili stadion na Verutu. Kako u svijetu nismo zaslužili pobjedu, da smo danas zaslužili, da smo bili bolji, kvalitetni, pored jedne momčadi koja je jako opasna, koja ima 3 strašno brza napadača. Mislim da smo odigrali danas fantastičnu utakmicu, praktički oni nisu napravili jednu pravu 100% šansu i mislim da na kraju rezultat zaslužili.